Zaista je iman u čovjekovim grudima potrošna roba. U smislu, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, troši se vaš iman kao što se troši vaša odjeća. Pa obnavljajte svoj iman. Danas ljudi rade i na svojoj karijeri, rade i na svome poslu, rade i na svome tijelu, rade na tome kako će izgledati očima drugih ljudi na društvenim mrežama, ali mali je broj onih ljudi koji radi na svome srcu, koji radi na svome imanu, a to je najvrednije ulaganje. Niko od nas se neće probuditi onako kao veliki mumin, kao čestiti vjernik, nego je kad god vidimo u životu nekoga čestitog, plemenitog insana kojeg je vjera oplemenila, koji čuva Božje granice, iza toga stoji i odgoj njegovih roditelja, i mekteb njegovog efendije, i dova njegovog djeda ili nane, i savjet njegovog brata ili sestre, prijatelja koji je možda neko životno iskustvo imao. I najviše iza toga stoji želja i trud takvog insana da popravi svoje ponašanje, da bude Allaha uzvišenog svjestan. I zato, braćo moja i poštovane sestre, ovdje mi dolazimo nastojeći da taj svoj kapital čuvamo, tu svoju imansku svijest, što je najvrednije bogatstvo koje imamo, da čuvamo u srcima našim. Moram kazati da sam ponosan na vas ovdje, vas koji ste pogotovo došli večeras, a i na sve one koji nas slušaju, koji odvoje vrijeme pa nas slušaju. Evo, dok sam prolazio čaršijom i dolazeći ovdje iz druge jedne džamije, dolazeći ovdje da na halku vidim da nigdje nikoga na čaršiji skoro nema. Kiša je pala, kiša Allahova, blagodat i njegova milost, i sklonili su ljudi u svoje kuće, odšli su u neke možda lokale, ali vrlo je malo ljudi koji su izašli na čaršiju, koji su izašli u grad, nema gužve ni u gradu. Takvo vrijeme, takve su okolnosti. A onda vas to nije spriječilo da dođete ovdje i da zajedno Allaha spominjemo, da zajedno salavate donosimo na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da zajedno razmišljamo o stanju našim srcima i da izađemo odavde sa željom da mijenjamo sebe prije svega. U džami ulazimo da mijenjamo sebe, a iz džami izlazimo da mijenjamo svijet oko sebe. I stvarno sam ponosan razmišljajući kako je vrijeme i kako zaista, hvala Allahu, jaka kiša pada. Mislio sam da vas neću ni pola mešćida naći ovdje. Alhamdulillah, vi ste došli svi do posljednjeg mjesta, ispunili naš mešćid. I to je ono što me ponosnim čini. To je možda najveća stvar, najvrednija stvar koju vidim kao uspjeh našeg naroda za izazove koji dolaze u budućnosti. Omladina kojoj nije najveća briga dunjaluk, omladina koja živi za neki veći cilj, omladina kojoj je vjera smisao način života, i sa takvim omladincima nema tog dušmana koji može da nam nanese neku štetu. Jer, braćo i sestre, vjera je takva snaga, kad se na pravi način razumije, da ona oboji čovjeku život do te mjere da više ništa u njegovom životu ne može da ga slomi. Ima iskušenja, ima izazova, ima poteškoća, ima problema, ima spletkaruša, ima dušmana oko sebe, ali ga više ništa ne može slomiti sve dok vjera bude čvrsta u njegovom srcu. Ja se sjećam kad sam čitao jednu analizu o mladim muslimanima još u onom prošlom stoljeću i koji su bili velikani u onom sistemu, koji su čuvali tu žišku imana, onda kad većina ljudi nije ni smjela, ni znala, ni mogla, ni htjela da čuva vjerovanju u svojim srcima, ti mladići su posebni bili. Sjećam se za jednog od njih, da ne spominjem sada o kome se radi, Allah zna svačije djelo i namjeru, i kod gospodara je svako onako kako je zaslužio. I opisuju ga nakon što je bio i zatvoren i progonjen i sjeđivan i ispitivan, i opisuju ga sa jednom samo riječ, braće i sestre. Uvijek mi je ostalo to duboko negdje usađeno, gravirano. Kažu taj ime i prezime, i onda opis njegov sa jednom riječu, i kažu nesalomljiv, i podvučeno sa dvije ovako debeli crte. Subhanallah. Nesalomljiv u svome vjerovanju. I onda se sjetiš Bilala koji je ostavljao svoj život, spreman bio da ga žrtvuje da bi ostao vjeran Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Ima u jednoj predaji se spominje, braćo i sestre, za razmišljanja
da su pitali Bilala radijallahu anhu dok su onaj kamen stavljali na njegove grudi, da li te je boljalo to dok su te kažnjavali tako? A onda on kaže, jeste, boljalo me. Nije da me nije boljalo, svako od nas ima osjećaj i fizičke emocije. Ali kaže, u isto vrijeme sam ja spominjao Allaha dželešanhu, spominjao sam svoga gospodara. I znate da je govorio, ehadun ehad, Allah je jedan, Allah je jedan. Kaže, pa su se u mome tijelu, u mome su se biću miješala dva osjećaja. Miješala se slast spominjanja Allaha i bol zbog kamena kojeg su stavljali na moja prsa. Pa je slast spominjanja Allaha nadvladala bol koje moje tijelo osjećalo, pa bol nisam ni osjetio. I zato, braćo i sestre, od nas se danas ne traži takva žrtva. Od nas se traži da ostaneš ti kao pojedinac, ja kao pojedinac, da ostaneš odan principima vjere koji nas, naš Kur'an i sunnet poslanika, sallallahu alaihi wasallam, uči. To što drugi čini je zulum, ne može meni biti argument da ga ja činim. Ja se moram čuvati, ja moram biti dostojanstven, ja moram biti jak da se od zuluma odbranim. Ali to što ga svi čini, hipotetički, nikada ne smije biti opravdanje da ga činim ja. To što svi lažu i što tako napreduju u karijeri, na fakultetu, u poslu, nikada ne smije da nam postane način našeg razmišljanja. Zato što je istina moje oružje, kvalitet je moje oružje, znanje je moje oružje, vrijednosti su moje oružje. To što svi kradu i dobivaju dunjaluk tako, nikada ne smije da u mojim očima iskrivi pravo mjerilo, a to je da se na pogrešnim principima ne može graditi ni dunjaluk, a ahiret posebno. I zato je, braćo i sestre, bitno da mi kao mladići, djevojke, pogotovo omladini govorim, da budemo nesalomljivi u tim svojim principima. A nije lako, nije jednostavno. I okolina, i društvo, i izazovi, i problemi, i iskušenja dolaze i onda te svaki dan gospodar testira. Testira te uzvišeni Allah dželešanu. Jedan savjet ovdje svima nama hoću da uputim. U toj borbi da sačuvamo tu našu vjeru, da sačuvamo se od grijeha, da sačuvamo se u činjenju dobrih dijela, ima jedna trgovina, a to je trgovina sa Allahom dželešanu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je naučio, ko donese na mene jedan salavat, Allah će na njega 10 salavata doniti. Zamislim, na poslanika sallallahu alejhi ve sellem donesi jedan salavat, Allah 10 salavata na tebe donosi. 10 salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem donosi, Allah će 100 salavata na tebe donijeti. Šta je to u ovom kosmosu? Šta je to u ovom svemiru što može da te pokoleba? Ako znaš da je Allah s tobom. A Allah je s tobom kada ti spominješ miljenika njegovog. Jer ga voliš, jer ga slijediš, jer želiš da te on prepozna kao sljedbenika svoga na sudnjem danu. Šta je Allahu salavat na nas, braćo i sestre? Huvallazi yusalli alejkum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Kad Allah na vas donosi salavat, to je da vas izvede iz tame na svjetlo. I kogod se u tami nalazi, u tami problema, u tami iskušenja, u tami tuge, u tami samoći, u tami raznoraznih problema koje insan ima, neka traži izlaz iz te tame jačajući vezu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Jer on je vrata koja vode do Allahovog zadovoljstva. A ako ga ne spominješ, kako možeš da ga upoznaš? A ako ga ne upoznaš, kako možeš da ga zavoliš? A ako ga ne zavoliš, kako možeš da ga slijediš? Jedno bez drugog ne ide, braćo i sestre. I zato mi ovdje dolazimo da tu ljubav prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, da ojačamo. Tu trgovinu čuvajte, braćo i sestre. Oni kojima je dunjaluk najveća briga, nikada ne mogu osjetiti ono što osjeti insan koji voli Allaha i poslanika. I to ne može niko objasniti, opisati, riječima dočarati, osim onaj koji je spoznao Allaha i njegovog poslanika. Osjetit će slast vjerovanja, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, onaj koji je zadovoljan da mu je Allah gospodar, da mu je poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam i da mu je Islam vjera. Ako mi je Allah gospodar, ako mi je Muhammed alejhi salam poslanik, ako mi je Islam vjera, ja onda ne mogu da nasjednim na ono što većina radi. Jer nije mjerilo mog načina ponašanja šta većina radi, nego kako me Kur'an i sunnet uči. I zato budi na istini pa makar bio sam. Brod kad ide po vodi, znate, po moru kad ide brod, može normalno da dođe od tačke A do tačke B, na stotine,
na hiljade kilometara i milja da prijeđi. Sigurno. Sve do kada? Do kojeg trenutka? Sve do onog trenutka dok voda ne počne da ulazi u taj brod. Kad voda počne da prodire u taj brod će da potoni. I neće više doći na svoju destinaciju. Kad dunjaluk nama postane mjerilo, braćo i sestre, kad uđe u naša srca, baš kao što voda uđe u brod koji je počeo da se rastvara i da se na njemu rupa neka formira, koji je počeo da tone, isto tako tone srce onog insana kojem dunjaluk postane mjerilo i najveća briga. Ima je čitav dunjaluk u svojim rukama. Ima je čitav dunjaluk. Bori se cijelim svojim bićem, organizmom i rukama i nogama, najviše svojim razumom. Hvala Allahu, današnja naša omladina je sposobna i pametna da na halal način dođe do dunjaluka. Ali nemoj nikada da ti to bude najveća briga. Jer ne može tvoja radost da bude veća ako si zaradio danas marku, dvije, pet, deset, stotinu ili hiljadu. Ne može tvoja radost da bude veća od toga što si to jutro ustao i klanio sabah namaz. Ne smije da bude. Jer ovo ne možeš sa sobom ponijeti. A taj sabah će te čekat kod gospodara. Taj sabah će te čuvat na dunjalku ako bude. I ne samo sabah, nego svih pet vakata namaza. I ono dobro djelo koje insan uradi, pa podijeli sadaku siromahu, pa prouči nešto od Kur'ana, pa nazove i pohizmeti svojim roditeljima koliko može, pa oprosti onome kojima je možda nešto ružno kazao. Uradi dobro djelo, pomogne onoga koji je stariji, pomiluje po glavi onoga koji je mlađi. Svaki dan priliku za dobrim insan ima. Dunjaluk čita u svojim rukama imaj. I nema mi ništa draži, nego kad vidi mladog insana koji ima dunjaluk u svojim rukama, koji ima dobar posao, ima dobru platu, ima dobro auto, situiran je, stabilan je, ali mu je vjera u Allaha na prvom mjestu u njegovom srcu. To je ideal, mladići, devojke. To je cilj. Na dunjalku si tu svojim tijelom, ali tvoje srce je tu da robuju gospodaru svih svjetova. Da voli Allaha, da voli poslanika. Da čini dobro radi Allaha, radi poslanika i da se nada tom dobru i novu na budućem svijetu.